Nakon navještenog evanđelja u Sarajevskoj katedrali, vicerektor Vrhbosanskog bogoslovnog semeništa velečasni Marko Mikić predstavio je kandidate za Vrhbosansku nadbiskupiju, a prvi meštar Franjevačke bogoslovije, fra Danimir Pezer, kandidate za Franjevačku provinciju Bosnu Srebrenu. Pošto su kandidati se odazvali, poglavari su prenijeli svoje jamstvo i jamstvo vjernika župnih zajednica iz kojih kandidati dolaze, te mišljenje odgovornih osoba da su kandidati dostojni, nakon čega ih je kardinal Puljić zaredio za svećenike. To su velečasni Bojan Ivešić, mlada misa bit će 13. srpnja u Zavidovićima, velečasni Oliver Jerković, mlada misa u Rostovu 20. srpnja, velečasni Gabriel Jukić, mlada misa 10. kolovoza u Žepču, velečasni Marko Škraba, mlada misa 3. kolovoza u Bistrci kod Uskoplja, velečasni Vlado Vrebac, mlada misa 27. srpnja Stup, velečasni Jošt Mezeg, mlada misa 6. srpnja u Doljnjem Logatecu Slovenija, fra Marko Katušić, mlada misa 10.8. u Uskoplju, fra Davor Petrović, mlada misa 17. kolovoza u Vitezu i fra Ivan Pilić, mlada misa 10. kolovoza u Uskoplju. Sve njih u prigodnoj propovjedi kardinal Puljić podsjetio je na Isusove riječi: učite se od mene, ja sam krotka i ponizna srca. Uspješan je svećenik onaj svećenik koji nauči blagu vijest blago i radosno navještati. Radostan je svećenik onaj koji će poput Krista imati probodene ruke i bok kako bi vodio svoje stado. Takav svećenik je uvjerljiv, podvukao je kardinal, naglašavajući kako je potrebno da svećenik bude spreman na žrtvu i na posvećivanje svijetu. Ohrabrio je nove radnike u vinogradu gospodnjim da se spremno suoče s kušnjama koje ih čekaju i da se ne boje izazova. A treba zaista se diviti da ti mladići u ovakvoj situaciji kako mi sada kao crkva proživljamo u Bosni i Hercegovini su spremni i raspoloživi zakoračiti u pastoral ovih prostora Bosni i Hercegovine. Zato me to ohrabruje, ta njihova raspoloživost i spremnost, a ja sam Bogu zahvalan što me ohrabruje upravo ta mlada garda koja dolazi i suoči se sa izazovima stanja u kojem mi proživljavamo. Kada smo toliko izgubili vjernika, toliko stanje depresivno, oni su spremni ići navještati radosnu vijest, hrabriti ljude u nadi i na neki način otvarati im perspektivu života. Sam obred ređenja đakona za svećenike bio je izuzetno svečan, a tijekom svete mise liturgijsko pjevanje animirali su bogoslovni zbor Stjepan Hadrović i katedralni mješoviti zbor Josip Štadler pod ravnanjem profesora Marka Stanušića, te bogoslovi nadbiskupijskog misijskog međunarodnog sjemeništa Redemptoris Mater.